Malo ćemo se odmoriti od Oluje, Knina i sutrašnje proslave večerašnjeg prijema naših političara. Odlazimo s druge strane bare, velike bare, dakle do Sjedinjenih Američkih Država, koje su svojedobno vrlo snažno krenule u masovno cijepljenje, no posla očito još i tekako ima, pa je jučer američki predsjednik u svom govoru upozorio još jednom Amerikance na potrebu cijepljenja. Paralelno s tim, zemlje je zapljusnuo novi val pandemije zbog brzog širenja vrlo zarazne delta varijante. Dakle, mi odlazimo uživo do Njujorka, gdje je, koji je inače prvi američki grad koji uvodi COVID potvrde putem Skype-a. Uključujemo kolumnista Telegrama Živu Đurovića. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala ti Anka na pozivu. Dakle, gdje će sve biti potrebne COVID potvrde i kada Njujork kreće s tom mjerom? COVID potvrde o cijepljenju će biti potrebne u većini javnih objekata koji imaju zatvoreni prostor, poput restorana, kafića, teretana i sličnih objekata, a uvođenje obveze koju je gradonačelnik jučer najavio kreće od 13. rujna. Dakle, ima još više od mjesec dana do tad. Ostavljeno je neko vrijeme da tim objektima, dakle vlasnicima, da se organiziraju, s obzirom da oni sami provode te mjere. Dakle, oni će na ulazu provjeravati te kartone koje svaki cijepljeni Amerikanac ima. To je jedan, evo, to je moj karton takav, koji u suštini treba pokazati da bi se moglo ući. New York ima i neku vrstu vakcinacijske putovnice, kako se to zove, putovnice cijepljenih, ali ona neće biti nužna, dovoljan je ovaj karton. Inače, Amerika se i lijeva i desna ujedinila bar oko jedne stvari, a to je da ovaj karton je doista užasno loše dizajniran, tako da ni jedan novčanik nestane praktično. I to je nešto oko čega se svi slažu. Znači, za jedno mjesec dana će to početi, iako atmosfera u kojoj građani strepe od četvrtog vala koji je počeo je već stigla, bez obzira na to što će ova mjera se početi primjenjivati tek za nekoliko tjedana. Dobro, sada si pokazao taj karton koji potvrđuje da se osoba cijepila. Onda možemo reći da smo mi ovdje u Hrvatskoj dosta napredni s ovim COVID potvrdama koje su u mobitelu. Dakle, dovoljno je pokazati taj digitalni zapis koji se onda čitače može provjeriti. Ipak, sad si sam spomenuo, mjera nastupa tek u rujnu. Kako onda izgleda sada svakodnevica u Njujorku? Sam si spomenuo ovaj četvrti val, strah za pravo od nekog mogućeg novog zatvaranja i slično. Kao da smo na vrhuncu nekakvog vlaka u nekom parku u kojem je sve krenulo prema gore i onda smo došli do one točke u kojoj počnu stvari ići prema nizbrdo. Dakle, ovdje su počeli su koncerti i neke predstave na Broadwayu. Organiziraju se koncerti na otvorenome, ljeto je, ljudi idu bez maske na plaže, u parkove i slično. I onda u jednom trenutku se dogodilo to da smo ponovo po broju slučajeva, ne u Njujorku, ali u dijelovima Amerike na jugu, gori nego što smo bili prošle godine u ovo doba. Da je to sad epidemija necijepljenih, ali svejedno, oni koji su necijepljeni su među ostalima i djeca. U Njujorku su se stvari značajno promijenile u nekom smislu općeg raspoloženja u trenutku kad je objavljeno da istraživanje koje kaže da cijepljeni ljudi koji dobiju COVID mogu nositi jednaku količinu virusa u svom nosu i grlu kao što i oni koji nisu cijepljeni, što znači da mogu prenijeti u tolikoj velikoj količini. Tu su se ljudi zabrinuli prvenstveno za djecu koja su ispod 12 godina. Sve skupa ima taj neki osjećaj da visimo u zraku između planirane proslave ljeta koje se trebalo vratiti nakon godinu i pol dana u normalan život i nečega što zapravo opet ne znamo kako će izgledati prema jeseni. Kada već govorimo o toj cijepljenosti, kako je ona u Njujorku? Znamo da je gradonačelnik neko vrijeme već poziva na cijepljenje i državnih službenika. Preporučuje se ovo nošenje maske za koje ti kažeš sada da se ipak ne nose, da su se ljudi malo počeli i opuštati, da je ljeto, da svi žele uživati u nekom normalnom životu, tim više što su to mislile i osobe koje su se cijepile. Da, u Njujorku je cijepljenost, u gradu Njujorku je negdje iznad 70, oko 75%
ljudi je primilo bar jednu dozu. To je dosta visoko za američke pojmove. U državi New York je negdje ispod 70%. Na razini Amerike ta brojka je konačno dosegnula 70% ljudi koji su dobili bar jedno cjepivo, što je bio plan Bidenove administracije za dan nezavisnosti, znači prije mjesec dana, ravno evo danas. Znači, kaskamo za jedno mjesec dana, ne zato što nema cjepiva i ne zato što nema doista zato što nema infrastrukture za cijepljenje, doslovno na svakom koraku, kod svake važnije ulaznice, kod svakog važnijeg ulaza u podzemnu, na svim važnijim punktovima, svukuda se može čovjek cijepiti, u dućanima, u shopping centrima i tako dalje. Cijepiva ima koliko god treba, ima ljudi koji su ga spremni dati, ali iz političkih razloga prvenstveno je došlo do tog zastoja, kako si ti, Anka, spomenula, pogotovo ne nužno tu u New Yorku, iako i ovdje, ali pogotovo u državama američkog juga. I to zapravo objašnjava zašto vidimo ovo što vidimo. Znači, u državama koje su, to je žalosno ali istinito, koje glasaju za republikance, koje su glasale za Trumpa, je ogromna korelacija između broja glasova za Trumpa i malog broja cijepljenih ljudi. S obzirom da su to uglavnom države na jugu je sad vrijeme u kojem se boravi u zatvorenom, znači zbog velikih vrućina oni su pod klima uređajima i ne izlaze puno vani. I zato od Teksasa do Floride vidimo taj ogroman broj novih slučajeva, prvenstveno kod ljudi koji nisu cijepljeni. Taj veliki broj slučajeva sad se počeo pretvarati u veliki broj hospitalizacija, bolnice su preplavljene i nažalost to će se, kako znamo, za nekoliko tjedana do mjesec dana početi pretvarati u veliki broj mrtvih. S obzirom da znamo da cjepivo je jedini način da se zaštitite od koronavirusa, jer u trenutku kad ga dobijete više cjepivo ništa ne pomaže. To je nažalost stvarnost koja ima političke korijene, ali tu smo gdje smo. Da, američki predsjednik već je donio niz mjera ne bi li potaknuo cijepljenje. Vidjeli smo i primjere nekih drugih saveznih država koje pribjegavaju različitim oblicima stimulacija pa i novčanim nagradama. Daje li to rezultate? Ti si sad spomenuo, mi kada gledamo ovdje s obzirom neke naše prosjeke ovdje u Hrvatskoj, dosegnuta procijepljenost od 70%, barem jednom dozom, nam se čini jako dobar postotak. Da, to je samo zbog toga što je Hrvatska očajna u tome. Hrvatska je osim Bugarske i Rumunjske najgore u Europskoj uniji, tako da to nije nešto s čime bi trebalo uspoređivati. Amerika je dobro krenula, imala je vikende u kojima bi bilo cijepljeno 4 milijuna ljudi u jedan vikend, znači u subotu i nedjelju 4 milijuna ljudi. To su bili odlične brojke. Sad mi imamo dnevno negdje oko 700 tisuća i to je skočilo cijepljenja 700 tisuća dnevno, što je skočilo sa nekakvih pola milijuna, što je bilo valjda najniža točka. Znači, te su brojke možda zvuče dobro, ali samo zato što Hrvatska ima neke svoje probleme. Ovdje je Biden uporno poziva, dakle, došlo je do neke vrste promjene. Znači, vlasti cijelo vrijeme govori jedno te isto. Problem je bio što konzervativni mediji i republikanski političari su sve do prije dva tjedna svi bili protiv ili otvoreno ili indirektno protiv cijepljenja. Sad se to počelo mijenjati jer su ljudi počeli doista umirati, ali i dalje ima jako veliki broj ljudi koji odbijaju se cijepiti i to je nešto protiv čega lutrije od $1 milijun, što je manje više svaka država uvela, dakle da neko bude izvučen i dobije $1 milijun, ne pomaže toliko. Dakle, očito je veliki broj u južnim državama poput Arkanzasa ili neki drugi, Luizijane recimo, je cijepljenost ispod 50% sa jednim cijepivom. Znači, negdje oko 40%, negdje i jedva 40%. To je sramota s obzirom da je cijepivo vrlo lako dostupno, svugdje prisutno i ništa ne košta. Dakle, ništa ne košta ni testiranje, niti cijepljenje nikoga. I to nažalost nisu dobre brojke, nisu dobri rezultati, a ove najgore posljedice će tek uslijediti. Da, to su i posljedice i političkih poruka, političkih razmirica. Vidjeli smo i naravno nekakva, možemo, kao što si sam rekao, ostavština bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Đivo, hvala ti puno na ovom javljanju i na svim informacijama kada je u pitanju COVID situacija u Sjedinjenim Američkim Državama.
Hvala tebi, Anka.